pismom iz jedne knjige našeg uvaženog poduzetnika. Ajde ovako. Aristotel je, a umro je 322. godine prije Krista, definirao svrhu države. A to je sreća njenih građana, čovjek treba težiti vlastitoj sreći i sreći svoje zajednice. Sreća je mjerilo blagostanja. U modernim zemljama mjerilo blagostanja je BDP, mjeri se u valutnom omjeru. U zemlji kao što je Butan, mjerilo blagostanja je bruto nacionalna sreća. U ovoj zemlji ispod dobrom kak Himalaja, pojmovi poput kriminala i gladi su gotovo nepoznati. Lov životinja je zabranjen, a zaštita šuma i prirode je posebno ugrađena u karakter građana i zakone države. Filozofija sreće je dio političkog ustroja, također Butan ima ministarstvo sreće. Pitate se zašto sam ovo danas pročitala, pa možda zato da nam bude pouka. Znači imamo zemlje koja, recimo jedan Butan, jedna zemlja koja ne ovisi niti od jedne zemlje, niti od jedne druge države na svijetu. Puno je manja i od nas. Ono što smo mi danas kao oporba i zašto smo svi skupa reagirali, jeste da nije problem znači sam taj dio plaće, nego je ovdje generalno problem što se gazi neko ljudsko dostojanstvo. Prošlo je već, znači najava štrajka je bila odavno, prošlo je već 20 dana da nije bilo direktne i konkretne reakcije. Znači mi znamo da je obrazovanje stup društva i ok, napravili smo stvarno puno, ja sam prva pohvalila ministrici za besplatne udžbenike koji su osigurani za osnovno školstvo, ali isto tako na prvom mjestu nam treba biti zadovoljstvo prosvjetnih djelatnika. Kako će oni prenijeti znanje ako nemaju oni, ako oni nisu zadovoljni sa svojim znanjem? Ne mogu prenijeti kvalitetno znanje ako su nezadovoljni. I mi trebamo, ja uvijek kažem, školstvo, prosvjeta i zdravstvo, to su dvije ključna segmenta, znači da bi cjelokupno društvo moglo ići naprijed. Stoga evo, nadamo se ministrice da ćete pokrenuti ove pregovore i da ćete to čim prije riješiti, jer ne samo da dupe, znači, djelatnici. Znamo da je korona, COVID-19, učinila dobro i ona online nastava, znači, je naštetila djeci. Možemo mi govoriti da je polučila, ne polučila uspjeh, ali generalno kad gledate to vrijeme online nastave nije polučilo nikakve uspjehe i napravilo jednu rupu u znanju. I onda sad imamo situaciju da kad možemo, znači normalno obavljati nastavu, opet i ne obavljamo. Znači ja vjerujem, ministrice, evo i vi ćete imati sigurno priliku da sad kažete šta ste planirali, da će to čim prije biti riješeno, jer stvarno nema smisla da ovakvim stvarima uopće ne bi trebalo razgovarati, to bi se trebalo davno završiti. A druga stvar koju ja želim danas, evo zapravo želim podnijeti jednu inicijativu, dobili smo par upita i onda smo odlučili reagirati znači tom inicijativom za dodjelu egzistencijalne naknade u dobicama branitelja. Znači zašto pričamo? Zato što ima znači udovica umrlih branitelja koji bi trebali ostvariti u ovom zadnjem zakonu. Znači imamo situaciju da supruge umrlih branitelja nemaju nikakvih primanja, te ovom inicijativom predlažemo da se istima dodijeli egzistencijalna naknada u visini od 5 maraka za sve mjesece koje su branitelji, odnosno muževi, proveli u ratu. Smatramo da nema puno osoba koje bi ostvarilo ovo pravo, prema našim saznanjima to ne bi bio velik trošak na proračun županije zapadno Hercegovačke, a ovim osobama bi sigurno bilo veliko značaj, pa evo ministre, ja ću dostaviti ovu inicijativu pa vi možete malo dalje pametati. Hvala, zastupnici. Koliko odmah hvala.